Kada su direktore najvećih kompanija upitali neka navedu najbitniju osobinu vođa u teškim situacijama, najčešći odgovor je bio sposobnost motiviranja ljudi. Motivacija je tema kojom ćemo se sada baviti. Ljudima možemo platiti samo određenu količinu rada, a sve više od toga je njihova slobodna procjena hoće li uložiti dodatni napor i angažirati se na nekom projektu. Ispitat ćemo dva najvažnija aspekta nekog posla koje nas ispunjava i pruža zadovoljstvo. Prvo, kako razmišljate o svom poslu i drugo, kako izvršavate svoj posao. Je li vaša svijest usmjerena samo na zadatak koji je pred vama ili primjećujete kako će to utjecati na nekoga drugoga ili kako se to uklapa u ukupno stanje stvari u vašem poduzeću. Ako su razine svijesti na vertikalnoj osi, niska razina predstavlja potpuno neznanje. Ljudi s niskom razinom svijesti koncentriraju se na procese. To znači da svoj posao obavljaju isključivo kao niz koraka u procesu i ne razmišljaju mnogo o svrsi tog procesa. Podijelimo to na 4 kvadranta. Ono što smo ovdje označili su načini poslovanja unutar kojih se ljudi nalaze. Niska razina svijesti, niska učinkovitost. Taj način je označen brojem 1. Nazivamo to mentalitetom žrtve, jer ti ljudi razmišljaju kao da nemaju kontrolu nad svijetom, niti utječu na svoju okolinu. Mentalitet žrtve je depresivno i zastrašujuće stanje. Treba li osobi koja razmišlja kao žrtva više edukacije kako bi svoje razmišljanje podigla na višu razinu ili motivacija da bi povećala učinke? Što mislite? Oboje dakako. Što god da učine, poboljšat će situaciju. Te osobe rade to što rade jer im je to navedeno u opisu posla. Bez nekog posebnog razloga niti smisla, bez ikakvog entuzijazma. Ukoliko osoba podiže svoju razinu svijesti, a ne povećava učinkovitost, postaje promatrač, filozof iz naslonjača. Samo sjedi i promatra stvari. Ne utiče zapravo na stvari jer napokon on radi samo ono što se od njega traži. Osoba koja dođe u takvu poziciju postaje intelektualno arogantna. Jedini način na koji će promatrač biti ispunjeniji svojim poslom jest da radi više. Kako biste ih motivirali, tražite njihovo mišljenje, ideje i sudjelovanje. No što ako je naš prijatelj, žrtva po razmišljanju, napredovala na liniji ostvarenih učinaka, ali ne i na razini svjesnosti? I dalje na niskoj razini razmišljanja gleda u ono što je ispred njega, ali povećava svoju učinkovitost, počinje mnogo raditi i značajno doprinositi. Kada osoba počne ostvarivati visoke učinke, ali razina svijesti ostane niska, ona postaje radoholičar, a označen je u kvadrantu 3. Svakoga dana ima sve više i više posla i vrlo malo zadovoljstva od svog rada. To je natjecateljski mentalitet. Takva osoba čak i ne razmišlja o sebi, osim u usporedbi s drugima. Osoba s kojom bismo se trebali natjecati jest jučerašnja verzija nas samih. Mislim da je prvi zadatak menadžera podići ljudima razinu razmišljanja da bi shvatili zašto je njihov posao važan. Podignete li razinu svijesti kod ljudi, pokazujete im svrhu onoga što rade, a zatim povećate učinke postavljanjem nekih minimalnih standarda za ono što se mora napraviti, te stvarate poticaje kojima ih navodite da ulože malo više truda. Kada to učinite, motivirani su raditi više. Pozicija 4 je kvadrant vođe. Osoba se ponaša i radi kao vođa kada u onome što radi vidi svrhu i radi više nego samo ono što mora. Kada shvatite ovu tablicu, stavljate se u mnogo bolju poziciju da postanete vođa, jer možete pratiti svoje ponašanje i ponašanje drugih ljudi. Možete ovaj alat koristiti svakodnevno i reći: ova osoba treba više edukacije, poradimo na njenom načinu razmišljanja. Ovoj osobi treba više motivacije, poradimo na onome što ona radi. Zatim to spojite i na kraju stvorite iznimno motiviranu i produktivnu osobu. Kada želimo inspirirati ljude da više ulažu sebe u svoj posao, moramo im dati razlog za to i potaknuti ih da to žele učiniti. To znači da nas srce treba voditi u shvaćanju i inspiriranju drugih, a naša glava, naša logika treba nas voditi u razvijanju sustava procesa. Dakle, kako navodite ljude da daju više od onoga što se od njih traži? Otkrite kako im pomoći da se osjećaju bolje radi onoga što rade, tako da im to postane najprirodniji izbor.